Osim ormarića, jedan od ključnih gradivnih elemenata u EasyForm Studio je slobodna ploča. Za dodavanje nove ploče kliknite Nova ploča ili pritisnite tipku B za brzi pristup. Pazite da pri dodavanju nije odabran nijedan drugi element, inače će se ponašanje malo razlikovati. Nakon što dodate ploču, njezine dimenzije, položaj i rotaciju, možete mijenjati kroz svojstva u zaglavlju ili u bočnoj traci. Možete i odrediti smjer vlakana. Ako su vlakna postavljena duž duže stranice, ta će dimenzija u krojnoj listi biti navedena prva. Ako su vlakna postavljena duž kraće stranice, prva će biti navedena kraća dimenzija. Također možete odabrati hoće li ploča imati kant traku, te definirati njezinu debljinu za svaku stranu. Ponašanje slobodne ploče ovisi o tome koji je dio ormarića odabran. Na primjer, ako odaberete lijevu stranicu ormarića i dodate slobodnu ploču, ona će se ponašati kao sokl. Da bi to radilo ispravno, rotacija pogleda mora odgovarati rotaciji ormarića. Ako odaberete gornju plohu ormarića i dodate novu ploču ili pritisnete tipku B, slobodna ploča ponašat će se kao radna ploča. Njezinu duljinu možete podešavati povlačenjem, a ako dodate još jednu slobodnu ploču dok je radna ploča odabrana, ona će postati pokrivna ploča. Nakon dodavanja, visinu i ostale dimenzije možete fino podesiti prema potrebi. Ako odaberete pokrivnu ploču i dodate novu, ona će se automatski dodati kao polica, a položaj po Z osi možete podešavati povlačenjem. A ako nije odabran nijedan objekt, dodavanje nove ploče ponašat će se kao potpuno slobodna ploča, koja slobodno stoji u prostoru.